znaš, reci. Iva noć će proći bez sna. Kroz gusnutu koprenu mjesečine osjećam onaj miris što guši svom gorčinom i opija tugom do bola. I sve se dogodi u trenutku, namjerno ili nenamjerno, svejedno. Iz te košnice misli, jedna riječ neoprezno sklizne niz dragi obraz i vrati se na početak, kraja. I uvijek se podignulo je sumnje, spuštajući svoje hladne zamahe na potamili zi šutnje, za ogrnutu bijelo krtač koleme boli. Noć je bijela, posuta draguljima neprolaznog sjaja, putna, besna kao i ja. Čekao sam te u ovoj samoći s bezbroj probuđenih riječi u njedrima. Htio ti preskute položiti sve tajne dubokog odjeka, reći zadnje misli, posljednje rečenice. Htio sam, a nisam. Ne, nije mi žao što sam lutao uskim stazama, traženo še korake unapred, znajući da ih je prekrio zaborav i da na njih pao vječni mrak, kao i ovaj kojeg su u meni probudile tvoje riječi, pobjegli iz jednog drugog sna. I pitam se, zar treba ići za tvojim koracima što se gube u crnom bezdanu noći nepoznate svjetlosti. Noć je postala sve dublja, glasovi tišine sve čujniji, puni nespokoja. Osmih tvoj slomljeno riječima pokopane nade. Porumjenit će ova noć od crvenih kapi iskapanih iz rana koje nikada neće zacijeliti. I čemu se onda nadati kada skliske riječi prolaze kroz pukotine razrušenog povjerenja? Zašto čekati ono što je već odavno prošlo mimo nas i neće se nikada vratiti? Proći će iva noć duboke tuge, se treba zaboraviti i nadati se vremenu koje nije nigdje, a mi smo usred njega. Neka ti ne bude žao što smo gubili dane na orošenim stazama nepovrata. Ostale su ipak naše stope neizbrisive za sve mijene života, pa makar i ne bi u njemu. Otvoriti oči probuđenom zaboravu ako nas nađu u izgubljenom vremenu. Ako znaš, reci, ne slušaj samo svoj muk. Thank you.
vjetre ili čežnje za daljinama. Na jednom ogranku od oblaka, kao na grudi rasuta snijega, leži ružičasto tijelo, nage, žene. Očima zr neba, na njedrima pupoljci, u krilu sunčane sjene. Na usnama pojedna ladica ruže, što na suncu sjaje kao kapi vruće krvi. I opet su nemirni oblaci, da li od vjetra ili od češnje za daljinama. Kao
i sve. Kada se šutnja probudu nama, a njemu djeci glas izgube u dubinama muka, postaje nam sasvim jasna slika svega što je među nama bilo, što je i što će biti. Postajemo nejasni kako drugima, tako i sami sebi, djelujemo pomalo zbunjeno, kao da smo se tek sada probudili iz nekog sna koji odiše javom. Ustvrdimo da to i nije san, već zbilja kada nas je zaskočila prije vremena, prije nego smo je htjeli otkriti. Osjećamo se nekako nesigurni, prevareno. Pokušavamo dokazivati jedno drugome da to stvari nismo mi, i tako, dokazujući, sve više potvrđujemo ono što smo skrivali, a ničeg jasnijeg nema od toga. Eto, i noćas, u ovoj lijevici misli, tražim to izgubljeno vrijeme što nas je varalo, praveći se česte, čisto i nevino. Tražim tog podlog tata što mi ukrao dušu i pokušalo sakriti u zaboravu. Jesen je i sve je dozrelo meni, sve spremno za berbu. Tebe sam nosio u sebi kao posljednju svjetiljku na tom putu bola koji me je iznenadio, iako ne i neočekivano ranio. A ja i noćas evo putujem kroz vrijeme i ne znam na koje ću se stanici života zaustaviti da još jednom doživim propušteno. Sve godine ne mogu vratiti u ovo kratko vrijeme kada mi rani jutarnji sati prijete snom. Umoran sam i čini mi se da sam sebe zamaram i suviše životom koji je prošao i kojeg ne mogu vratiti. Neuhvatljivo je i neshvatljivo koliko povratak u prošlost može biti težak, koliko mi snage treba za obnoviti bar jednu spomenu, a koliko ih ostalo u tom vrtlogu života što je gotovo do kraja prokopano kroz pokutine vremena koje je bilo naše, a ja ga nisam znao zaustaviti i naliti novim sokovima ljubavi. Pitaš me je li žalim zbog toga. Kada bih se mogao vratiti na početak svih početaka, znam da bi svaki dan bio novi početak s novom nadom i novim oblicima ljubavi. Ali nerijetko čovjek mora doći do samog kraja
da bi spoznao istinu tome da treba uvijek počinjati i nikada završavati. Znam da se nikada ne bi izgubili, da bi znali procjenjivati vrijednost onoga što imamo i tražiti zajedno što još trebamo ostvariti. No, kasno je sada počinjati ono što se odavno izgubilo u ovom vrtlogu života, što se nerijetko mrak ulaži među nas usred dana, što nismo znali prepoznati na vrijeme, zaboravljajući jedno drugo. Ostaje nam samo uzdas i uplaka noći za nepovratom. Ostaje vrijeme koje bi, ako znamo i hoćemo, mogli bar malo utješiti prije nego se ugasimo u plamenu lampiona. Noć je razbuđena i čista, a meni rasvjetale lastice žalosti. Buja tuga, bolesno samoće, a prošlo zove u svoje zavodničko krilo, nudi mi samotičku šutnju, želi pokazati gdje su se sve nastajale rane, gdje izgarale uzaludne obećanja, gdje su nam sumraci nudili svoje vatrne grudi, do njima potamnemo i zauvijek ostanemo. Još uvijek se šuljam za šabatom jeseni, za njenim tajnama, kradem se njene darove, želeći ih tebi pokloniti umoran od godina, ali još uvijek zažarenih očiju. I da će vrijeme nejasno i zamućeno donosi sa sobom miliona pitanja, nejasni, bolno, na koje nitko ne zna odgovoriti, a svi znamo odgovor. Kako se jasno sutra može prekriti nas noćama, sanjamo život i dane kojih nema, ostre prave svjetiljke i glasnu tišinu noći visoki za nas, podući daljinama vođeni neugasivim plamenom mrtvih očiju. Nad ovom beskrajnom tišinom tvoje riječi su njem odjek ljubavi što plamte u hladnim dubinama ispod mramorne ploče. I zar se treba bojati smrti znajući da si iznad mene, ljubavi moja, ljubavi moja.
Predvečer je vravnjalo boju smaragda. Lišće u krošnjama kapalo na utabanu stazu listopadne žeđi. Ti, u djeku mog čekanja, pratiš korak tišine. Dolaziš. Slatki miris mladosti utaba se na obruču žunju zjenama. Sumrak nad očaroliju, nad naše sjene. Roj dijamanata u tom osmijehu treperi. Tihi šapat nečujnosti prede na tvojim grudima. Drhtaj prvog dodira poput vriska, sjeća čednost zapletenih snova. Nikome ne kaži za svjetlost nepoznate tame. Riječi u gluhoći sobe čute. Nikad se ne vraćaju. Ravnomjerno poput pospani sati odjekuje mog sobe. Zidni sat otkucava prsinu htjenja i smiraj. Barjak iznad nas raširio se bez krča. Ulična svjetiljka trijema i gasi. Na raskošnom tepihu naših grijeha odrast tvog lica ostaje u vječnom nespokoju vremena. Zašto vrijeme nestane na stepenicama razlistale svjetlosti? Zar mogu promijeniti tvoj put? U davnim vremenima vlastito postojanja tražiš odrast konačnosti. Ili moguće početi na kraju krvavih suza sutana, idući ka beskrajima, i ćemo žuriti kada je vječnost u tvojim očima. Yeah.
Oganj tvog pogleda korak okusima, robovi smo noću, sluge u danima. Kada padnu sati, umorni, gladni, smješak, kad se skupi u grč vrelog bola, nad nama će kružit jato crnih vrana, pratiti u stopu njeme, bez koraka. Rasuće se cvijeće, lišće pasti s grana, tama raskopčati bljesnut u sredana, u toj gustoj tmini had ko lopov čeka, da nas vodi mrakom s kraja na početak. Zove me.